i mukom pod rukom. A meni je lijepo kre tebe u tami, gdje jedino svjetlo koje dolazi je ono što se pali vani na reklami. I nekad netko stane, užasnut nešto viče, a ostali ne slušaju, njih se ne tiče. A meni je lijepo kraj tebe u tami, gdje jedino svjetlo koje dolazi je ono što se pali vani na reklami. Netko stane i užasnut.